Od garaže u Svetoj Nedelji do crvenih tepiha Ženevskog autosajma, Mate Rimac jedna je od najpozitivnijih priča hrvatskog poduzetništva. Kako je od teškog pronalaženja prvih investitora postao jedna od najpoželjnijih investicija, vredan više od 500 milijuna eura? Kako i čime je impresionirao vodeće ljude svjetske autoindustrije? Kako gleda na gotovo 10 godina odricanja i ulaganja, na uspone i padove, milijunske ugovore, ali i najteže trenutke? Zašto je među prvim organizirao rad od kuće u razdoblju pandemije koronavirusa? Mate Rimac, EY poduzetnik godine za 2017. koji se rijetko pojavljuje u hrvatskim medijima, gost je Saše Cvetojevića u ponedjeljak 4. svibnja u novoj epizodi poduzetničkog mindseta, samo na N1 televiziji.